Mi ćemo krenuti dalje sa gradskim aktualnim temama. Ja ću govoriti nešto malo o proslavi gradskoj tradicionalnoj za 1. maj. Nadam se da ćemo imati ovako lijepo vrijeme kao što ga imamo danas, ali u svakom slučaju u ponedjeljak je 1. maj i imat ćemo redovnu, naravno, proslavu opet na tradicionalno mjesto, to je Park Maksimir. U suradnji sa javnom ustanovom Maksimir, ustanovom Dobri dom grada Zagreba i Centru za kulturu i informacije Maksimir, te naravno svim gradskim uredima koji rade na ovome, pripremili smo za građane glazbeno, bogat glazbeno, zabavni program i edukacije za najmanje i u svakom slučaju naravno i tradicionalni prvomajski grah. 10.000 porcija graha i čeka, što je novina od prošle godine koju smo uveli, i 20 građane, 20.000 porcija štrukli. Tako da štrukle i grah, grah koji je po novom receptu, koji se, kad sam pričao sa građanima prošle godine, svidio građanima, tako da mislim da je em zdraviji, em finiji taj recept. A s druge strane smo dodali ove štrukle koje su se isto pokazale kao pun pogodak zadnji put, tako da od ovih dobrih inovacija ne odustajemo, nego nastavljamo s njima. Isto tako smo pazili i da, što se tiče gospodarenja otpadom, zadnji put je bilo na za jednu na primjer razgradili pribor za hranu, kako bi imali što manje utjecaj na okoliš. I u svakom slučaju, ono što je spremno, osim sve logistike, jest isto tako i kulturni program u kojem će sudjelovati različiti izvođači od Zagrebačkog orkestra Zeta, akademskog zlih bubnjara, ali ono što vjerujem da će najviše ljude razveseliti jesu legendarne domaće glazbene scene, posebice glazbene scene grada Zagreba, a to su Zdenka Kovačićak, Jimmy Stanić i Dino Diković. Tako da što građana grada Zagreba pozivamo na prvomajsku proslavu, na kojoj ćemo naravno i mi biti i družiti se sa građanima kao što smo to radili i prošle godine. Znači, sam program će početi već rano ujutro, isto tako podjela hrane će krenuti, podjela štrukli će krenuti u 10.30. U svakom slučaju cijeli program ćemo objaviti na svim društvenim mrežama i poslati priopćenju, pa ćete imati detaljno to za objaviti. Evo, tu ću stati.